Poštovana braćo i sestre, dragi hodočasnici, želimo kao svoj prvi duhovni korak večeras na proslavi rođendana Blažene Djevice Marije uputiti našoj Gospi Voćinskoj, njezinu liku, svoj pozdrav. U ime vaše zborim, pratite sve riječi svojom pozornošću i usvajajte ih svojom pobožnošću. Na ovom svome hodočašću u godini Božje riječi pred tvojim svetim likom, Gospo naša Voćinska, upućujemo ti svoj zajednički pozdrav, naše pohvale i zahvalnost. Želimo da naša molitva i pjesma bude večeras u Voćinu lijepa kao zora, kao snijeg zorom obasjan. Raduj se, Djevice Mario, kćeri moje zemlje, sestro moje duše. Raduj se, ti veselje moga veselja. Raduj se, Djevice Mario. Blaženi koji te s rođakinjom Elizabetom proglašavaju blaženom, jer si povjerovala Božjoj riječi. Osjećam se, Mario, pred tobom kao dijete pred majkom, čije se srce ne plaši, nego uživa u blizini nježnosti koja voli. Želim večeras pred tobom na tvoj rođendan biti čista ljubav i svima ponavljati. Jednu od vas, djevojku iz Nazareta, izabrao je Gospodin. Blaženi koji te proglašavaju blaženom. Među njima sam i ja hodočasničkim, iskrenim, odanim srcem, punim sinovske i kćerinske ljubavi koja ti kliče. Blažena ti što povjerova da će se ispuniti na tebi što ti je rečeno od Gospodina. I Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, rođena od Marije Djevice, sa svima vama. Poštovana braćo svećenici, redovnici i redovnice, dragi vjernici, posebno svi vi hodočasnici koji ste i danas pješice došli u Marijin i naš Voćin. Radujem se zajedno s vama svetkovini rođenja Blažene Djevice Marije i čestitam vam svima tu svetkovinu. Pridružili smo se danas svojim hodočašćem onim mnoštvima koji su tijekom prijašnjih godina, desetljeća i stoljeća dolazili u Voćin, donoseći ponajprije svoje vjerničko plemenito srce, kojim su željeli iskazati svoju odanost i zahvalnost Isusovoj majici. Zahvalnost, kažem, što je s nama bila uvijek, a osobito u teškim vremenima i nevoljama, i hrabrila nas Božjim hrabrostima, ulijevala u nas osjećaje Božjih nada, neprevarljivih Božjih nada, te smo kroz sve kušnje životne išli ne poniženo i u strahu, nego uvijek dostojanstveno kao Božji sinovi i kćeri i u nadi. Tako smo i večeras ovdje,
u baš sadašnjim okolnostima u kojima se nalazi Hrvatska i cijeli svijet, ali posebno mi pojedinačno, naše obitelji i naša domovina. Među nevoljama koje nas prate jest i opasnost od zaraze koronavirusom, ali mi znamo što opasnost veća, to nam je njezina blizina, Marijina blizina potrebnija, da nam u naša srca i duše unese Božje svjetlo i snagu kojom ćemo nositi situacije koje s Bogom samo možemo iznijeti i biti pobjednici. Mario, Isusova majko, ovim svojim hodočašćem tebi povjeravamo sve svoje poteškoće, sve nevolje, trpljenja, osame, siromaštvo. Povjeravamo ti jer smo sigurni da ti znaš sve to naše slabo prenijeti i sjediniti s Isusovim slabostima na križu, da onda sve naše slabosti u njemu budu naša i njegova pobjeda. Moli s nama večeras, Isusova majko. Pozivam vas, draga braćo i sestre, da sabranim srcem, a još više raskajanom savješću pristupite ovom svetom slavlju, pa da u našem srcu raspoloženom, otvorenom, vjerom budnom za Boga, on po Marijinu zagovoru može ostvariti svoju božansku puninu koju ćemo ponijeti s ovog hodočašća svojim kućama. Od srca molimo zajedno. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu, Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Благословим я Бога, кланяю Тебе.
slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, kralju nebeski, Bože, Oče sve mogući, molimo se. Gospodine, obdari nas nebeskom milošću, rođenjem Isusovim iz djevice počelo je naše spasenje. Daj da nam blagdan njezina rođenja učvrsti mir, po istom Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Miheja. Ovo govori Gospodin: i ti, Betleheme Efrato, najmanji među kneževstvima Judinim, iz tebe će mi izaći onaj koji će vladati Izraelom. Njegov je iskon od davnina, od dana vječnih. Zato će ih Gospodin ostaviti dok ne rodi ona koja ima roditi. Tada će se ostatak njegove braće vratiti sinovima Izraelovim. On će se uspraviti na pašu izvoditi svoje stado silom Gospodnjom, veličanstvom imena Boga svojega. Oni će u miru živjeti, jer će on
rasprostrijeti svoju vlast sve do krajeva zemaljskih. On, on je mir. Riječ Gospodnja. Poslanice svetoga Pavla apostola Rimljanima. Braćo, znamo da Bog u svemu na dobro surađuje s onima koji ga ljube, s onima koji su odlukom njegovom pozvani, jer koje predvidje te i predodrijedi, da budu suobličeni slici sina njegova, te da on bude prvorođenac među mnogom braćom. Koje pak predodredi, te i pozva. Koje pozva, te i opravda. Koje opravda, te i proslavi. Riječ Gospodnja. Krist Bog naš.
s vama. I s duhom tvojim. Čitanje svetog evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. Rodoslovlje Isusa Krista, sina Davidova, sina Abrahamova. Abrahamu se rodi Izak, Izaku se rodi Jakov, Jakovu se rodi Juda i njegova braća. Judi Tamara rodi Peresa i Zeraha. Peresu se rodi Hesron, Hesronu se rodi Ram, Ramu se rodi Aminadab. Aminadabu se rodi Nahšon. Nahšonu se rodi Salma. Salmi Rahaba rodi Boaza. Boazu Ruta rodi Obeda. Obedu se rodi Jišaj. Jišaju se rodi David kralj. Davidu bivša žena Urijina rodi Salamona. Salamonu se rodi Roboam, Roboamu se rodi Abija, Abiji se rodi Asa, Asi se rodi Jozafat, Jozafatu se rodi Joram, Joramu se rodi Ahazija, Ahaziji se rodi Jotam, Jotamu se rodi Ahaz, Ahazu se rodi Ezekija, Ezekiji se rodi Manaše, Manašeu se rodi Jošija, Jošija se rodi Jehonija i njegova braća u vrijeme progonstva u Babilon. Poslije progonstva u Babilon, Jehoniji se rodi Šealtijel, Šealtijelu se rodi Zerubabel, Zerubabelu se rodi Elijakim, Elijakimu se rodi Azor, Azoru se rodi Sadok, Sadoku se rodi Akim, Akimu se rodi Eliud, Eliudu se rodi Eleazar, Eleazaru se rodi Matan, Matanu se rodi Jakov, Jakovu se rodi Josip, muž Marije od koje se rodio Isus, koji se zove Krist. Rođenje Isusa Krista zbilo se ovako. Njegova majka Marija, zaručena s Josipom, prije nego se sastadoše, nađe se trudna po Duhu Svetom. A Josip, muž njezin pravedan, ne htjede izvrgnuti sramoti, nego naumi da je potajice napusti. Dok je on to snovao, gle, anđeo mu se Gospodnji ukaza u snu i reče: Josipe, sine Davidov, ne boj se uzeti k sebi Mariju, ženu svoju. Što je u njoj začeto, doista je od Duha Svetoga. Rodit će sina, a ti ćeš mu nadijenuti ime Isus, jer će on spasiti narod svoj od grijeha njegovih. Sve se to dogodilo da se ispuni što Gospodin reče po proroku: evo, djevica će začeti i roditi sina i nadijenut će mu se ime Emanuel, što znači s nama Bog. Riječ Gospodnja. Slava tebi. Thank you.
Dragi hodočasnici, i ovom prigodom vas pitam kako ste. Niste čvrsti u odgovoru. Vjerujem da ćete biti čvršći na kraju, dok Božjoj riječi dopustimo da uđe dublje u naša srca, pa nam stvori u njima svoju sigurnost. Kad god se nekoga pita kako si, treba krenuti s nekog polazišta. Vi znadete da mi jedni druge sudimo po onome što vidimo, uglavnom i ono što znamo. A ne vidimo dovoljno i ne znamo dovoljno. Pa onda za jedne kažemo da su sirotinja, jer polazimo sa stanovišta imanja. Za druge kažemo da su bogati, jer opet imanje je u pitanju. Za neke druge kažemo da su pametni ili učeni. Za treće mogli su nabrajati do u beskraj skoro. Međutim, večeras ovdje u Voćinu s kojih polazišta idemo govoriti i reći tko smo mi. Čuli ste u Evanđelju nabrajanje mnogih imena iz Staroga Zavjeta. Zašto ih se spominje i s kojih polazišta se spominje? Ja bih krenuo, prije nego li progovorim o njima, krenuo bih od vas. Što o vama treba reći? Tko ste vi i kakvi ste vi? Vidim da imate neki obrambena sredstva na svojim ustima i na svom nosu, jer treba se obraniti od opasnosti koronavirusa. Pa onda smo i oprali ruke koliko je bilo moguće u dezinfekcijskom sredstvu. Je li to neko polazište s kojega možemo reći tko smo mi? Jako dobro polazište. Mi smo vam bića s kojima se može puno toga lošega dogoditi. I radi toga mi trebamo braniti se. Braniti svoje zdravlje, to je sigurno točno i sigurno je dobro. Tako da činite pravo slušajući one koji znaju kako treba braniti svoje zdravlje, činite dobro ako ispunjavate ono što nam savjetuju. Međutim, upravo ta činjenica da mi branimo svoje tjelesno zdravlje govori nam kako to nije dovoljno. Jer, molim vas, postoji moja duša, postoji moja savjest, moje srce, dubina moga bića, neponovljiva jedinstvena osoba. Ako ja sebe obranim zdravstveno, tjelesno od koronavirusa, a meni moja duša cvili i plače jer joj nije dobro, a moje srce zaraženo tko zna kakvom bolešću, nije dovoljna ova obrana. Stoga večeras ovdje u Voćinu želimo se podsjetiti da nam je zaista potrebna ona obrana koja će nas cjelovito braniti i dušu i tijelo. Uvijek je to bio Bog i uvijek je to bila Marija svojim zagovorom. Zato ste i večeras danas na njezin rođendan učinili pravi korak što ste došli na ovo hodočašće da biste joj povjerili i prišapnuli: Mario, činimo što je moguće za svoje zdravlje. Ti si prozvana zdravlje bolesnih. Moli s nama i za nas da nam i tjelesa i tijela naša budu zdrava, ali još više duše naše i srca, jer tijelo je prolazno, a duša je moja, neponovljiva moja osoba za vječnost. I što se s mojom dušom i mojim srcem ovdje događa, to će biti moja vječnost, a ne ono što se događa s mojom tjelesnošću. Uči nas, Marija, razlikovati razine s kojih trebamo pristupati jedni drugima, ali osobito sebi. Pa onda nas uči zato da bismo u svojoj slobodi znali prava opredjeljenja činiti. Večeras smo upravo zato ovdje, da provjerimo
s kojih polazišta o sebi mislimo, s kojih polazišta jedni o drugima govorimo i na koji način trebamo napraviti nova opredjeljenja s pravih polazišta. Koja su to prava polazišta? Koja, ako ne Božja? Ona nas uči tako. S Božjih polazišta suditi, prosuđivati sebe, stvarnost oko sebe, tada najtočnije vidiš. Vratimo se k današnjem evanđelju. Rekoh već, čuli smo puno imena koja su nam strana, ali nanizana su da nas podsjeti Božja riječ kako je Bog bio prisutan u svim naraštajima Staroga Zavjeta, djelujući i pripravljajući ono središte povijesti koje će se ostvariti Marijinom suradnjom i koje će se ostvariti u Isusu Kristu. Gotovo svaki dan slušamo u Hrvatskoj kako nedostaje radnika. Neki su otišli u inozemstvo, pa onda nedostaju mnoge struke. Kažu da i građevina ne ide onako kako bi mogla i trebala, jer nema građevinara. A onda imamo druge razine na kojima treba radnika, treba djelatnika. Ali, molim vas, u današnjem evanđelju, ali i u sva tri sveta čitanja, čujemo, osobito na Sveti Pavao podsjeća na to. Ne da građevinari u Hrvatskoj traže radnike i neki drugi poduzetnici, nego u Hrvatskoj Bog traži radnike. On želi djelatnike. On želi suradnike. I sad vi recite da je važnije sve u Hrvatskoj napraviti na svim razinama, osposobiti radnike i djelatnike, ali samo ne na Božjoj razini. U ono doba Bog je jednako trebao radnike, djelatnike i našao je u mnogima svoje suradnike, ali u nikome tako kao u poniznoj djevici Nazaretskoj Mariji, kojoj je pristupio Bog u njezinoj jednostavnosti i skromnosti. Razumjeli ste? Jednostavnost i skromnost. I još dodajte poniznost. Pa recite malenost. Baš onako kako prorok Miha u današnjem prvom čitanju govori. Mali Betlehem, malo sve, mala Marija, mali neki Nazaret, mali neki svijet, a Bog voli tako, u takvima tražiti svoje suradnike, da bi ostvarivao svoje projekte i svoje naume o nama. Ajde sad prosudite, tko ste vi u Hrvatskoj? Mogli bismo u jedan glas reći, mi smo vam slavonsko-podravski, mali, jednostavni ljudi koji pokatkad pomislimo da niš ne značimo u ovoj Hrvatskoj, jer rijetko računaju s nama. A to su ti onda koji imaju kvalifikacije, poniznosti, malenosti, jednostavnosti, to su ti s kojima Bog računa. Znači li vam nešto da Bog s vama računa? Ako drugi netko ne računa s vama, ali Bog sa mnom računa, to je ponos, to je ohrabrenje. Kako to Bog računa s nama, baš nam je oslikano u Mariji djevici. Naime, kao da se Bog ne usuđuje svoje planove izlagati i predlagati onima koji su zauzeti velikim poslovima zemaljskim, od kraljeva, careva, upravitelja, svake vrste gospodarstvenika, nego kao da Bog ima hrabrosti baš pristupati malenima i jednostavnima. Zašto? Zato što oni imaju vremena za njega i zato što oni svojim srcem nisu postali ljudi nekih polovičnih, površnih,
osjećaja, raspoloženja, nego maleni i jednostavni su ljudi, baš nekih onih budnih, dubokih, istinskih osjećaja srca za Boga. Pa kad Bog takve nađe, onda on može u takvima reći, progovoriti pravu riječ svoju, riječ svojih nakana, svojih namjera. I on u takvima pronalazi suradnike. Mario, veličanstvena si što si bila upravo takva žena. Jednostavna, mala, ponizna, ali sva budna, srcem, osjetljivošću svoga duha, i ti se susrela s Božim naumima i nakanama onama. Sveti Pavao tumači u današnjem drugom čitanju kako Bog surađuje s onima koji ga ljube. A kako će s drugima surađivati? Zamislite, najprije Bog surađuje s nama, a onda očekuje da mi surađujemo s njime. On surađuje s onima koji ga vole. Ako ste vi taj dio naše Hrvatske, naše Požeške biskupije u ovome slavonsko-podravskom dijelu, koji ljubi Boga, onda vam večeras treba reći, Bog surađuje s vama. Jer on s takvima može, on s takvima zna. On surađuje na dobro. I sad dalje tumači sveti Pavao da Bog ima svoje odluke i on poziva ljude. On neke predviđa, on neke predodređuje. Za što? Za ono najveće i najbolje što se može dogoditi. Da budu suobličeni sinu njegovu Isusu Kristu, jer Bog nas je tako zamislio lijepima, uspješnima, konačno ispunjenima s onim svime što mi nazivamo sreća, punina i ne znam kako sve. Dakle, on nas je naumio upravo takvima imati, takve nas ostvariti jer nas ljubi, ali onim svojim projektom koji se zove Isus Krist, utjelovljen po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, koji je mučen pod Poncijem Pilatom, kojega je prezrela ljudska oholost i zloća, zgazila ga na križu, ali on i u njemu pobjedila Božja ljubav. Eto kako Bog surađuje s malenima, prezrenima, pogaženima, razapetima poput Krist, kako on surađuje na ostvarenju svoga nauma uspjelog čovjeka. Drugim riječima, draga braćo i sestre, nikad nas ne bi smjela obeshrabriti ni jedna poteškoća, ni jedna muka, ni jedna nevolja. Jer one u onima koje Bog voli, on baš takvim putem malenosti, napuštenosti, trpljenja, poteškoća ostvaruje svoj naum. Gledajte vi božanskog polazišta kako o sebi trebamo misliti i o trebi suditi. Molio bih vas, ajmo zajedno večeras odlučiti. Dok mnogi u Hrvatskoj s različitih drugih polazišta sude tko su oni, ajmo mi poput Marije polaziti od Božjega nauma onama i od onoga što je on, Bog, za nas ostvario u Isusu Kristu na križu njegovu. Pa s polazišta Isusova križa razmišljati o tome tko smo mi i kako taj križ Isusov još uvijek u nama traje, pokatkad krvari i njegovo srce i njegove ruke i njegove noge u nama, ali ne besmisleno, nego baš da bi se u nama rodio novi svijet, konačni, ona punina koju je Bog zamislio u Isusu Kristu, a Marija poslužila. Rodio se novi svijet, kojem je ime mir, s kakvom upornošću prorok Miha u ono davno doba nemira tumači svojima, braćo, Betlehem, najmanji među kneževstvima Judinim, iz njega će izaći vladalac, i to onaj čiji je iskon od davnina, od dana vječnih. Volio bih to još jedan put ponoviti.
proroče, ti imaš polazišta od onoga koji je od iskona, od davnina, od dana vječnih i koji je za svu vječnost. Kad idete suditi o sebi neproročki, pa onda sa malih nekih svakodnevnih polazišta sitnih, naravno izgubiste se u toj sitnoj, maloj kalkulaciji svakodnevnoj. Ali ako vi ocrtavate svoj život svakodnevni, baš s onim Isusom Kristom, čije iskon od davnine, od dana vječnih i koji je rođen od Marije Djevice, i u njemu prepoznajete tko ste vi, onaj koji nije od jučer, nego onaj koji je od iskona, onaj koji je patio i trpio, taj je za vječnost i ja s njime, što se meni i sa mnom onda može dogoditi? Sudbina najbolja, Božja. Eto, to je gledanje mene, našeg života, našeg sadašnjeg trenutka hrvatskoga i ovoga trenutka označenog strahom koronavirusom, to je polazište Božje koje je puno utjehe, jer je polazište s kojeg je išla i uvijek Marija i toliki drugi veliki ljudi i zato u svojoj malenosti ostvarili Božju veličinu, Božju velikost. Želimo i mi tako. Slaveći malu Gospu koja je baš malenim putem postala velika Gospa. Mario, moli s nama i za nas da naši maleni putovi, ali vjerni Bogu u Hrvatskoj, postanu putovi ostvarenja velikih hrvatskih ljudi po Bogu koji u nama djeluje. Želio bih zaključiti. Zajedno s vama i s Marijom Isusovom majkom želim Bogu reći: Bože, u Hrvatskoj ima tvojih radnika, tvojih djelatnika. Ja, biskup, svećenici, svi mi koji smo se sabrali na ovo hodočašće, ne želimo drugo nego poput Marije s tobom biti suradnici na tvome velikom planu o svakome pojedinome od nas kojega si pozvao u život, ne na pamet, nego baš da u nama ostvariš svoju veličinu. Želimo s tobom svaki dan surađivati, kroz molitvu te osluškivati i kroz razmatranje Božje riječi, kroz sudjelovanje na svetoj misiji i sada kad je koronavirus, ne da otkažemo Božjem dijelu, nego da čuvamo svoje zdravlje, ali znamo da na svetoj misiji sudjelovanjem zdravlje duše postižemo, jer primamo osobito u svetoj pričesti lijek besmrtnosti, kako su oci nazivali svetu pričest. Pa onda, kad iste snage duhovne, nastojimo jedni drugima biti dobri, gledajući jedni druge ne očima sebičnosti ili zloće, nego baš očima vjere, nade i ljubavi, onda vam se događa Božji svijet u nama, suradnja se Božja ostvarila, to je radništvo s Bogom, suradništvo ima smisla, dobilo smisao. Idem reći u ime svih vas: Bože, računaj s nama. Mi smo tvoji i želimo ostati tvoji. Želimo biti tvoji radnici i tvoji suradnici na tvom dijelu. I znamo da će u tom našem opredjeljenju Marija biti s nama u najtežim našim trenucima, pod najtežim našim osobnim, obiteljskim i narodnim križevima. Neka Marija pomogne da tako bude. Amen. Usuđujete li se Bogu reći večeras s Marijom: tebi vjerujem? Neka svako u svom srcu kaže pravu riječ. Draga braćo i sestre, okupljeni oko Isusove majke u njezinu voćinskom svetištu, ispovjedimo sada svoju vjeru. I to na onaj način
da ćete poslušati u šutnji članke apostolskog vjerovanja i usvojiti ih u svoje srce, i to kličući i moleći u množinam vjeru. Vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje. U množinam vjeru, u množinam vjeru. I u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao. Umrozi nam vjeru, umrozi nam vjeru. Treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga, Oca svemogućega, odonu će doći suriti žive i mrtve. Umnozi nam vjeru, umnozi nam vjeru. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Umnoži nam vjeru, umnoži nam vjeru. Dragi hodočasnici, to je vjera naša, to je vjera crkve, tu vjeru ispovjedajmo i njome se dičimo u svojoj Hrvatskoj, u Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Amen. A sada, ispovjedivši vjernost Bogu, uputimo mu svoje molitve, sjedinjeni s Isusovom majkom. Nakon svakog molitvenog zaziva ponavljamo pjevajući: Usliši nas, Gospodine. Usliši nas, Gospodine. Gospodine, svojim duhom vodi i upravljaj crkvu, čiju pripadnost živimo u našoj Požeškoj biskupiji. Neka krijepljena svetim sakramentima, uvijek bude znak Tvoje prisutnosti u svijetu. Molimo Te. Uzmisi nas, Gospodine. Gospodine, daruj dobro zdravlje i snagu duha papi Franji, biskupu našem Antunu i svim pastirima crkve, kako bi povjereno stado upravljali putem života vječnoga. Molimo Te. Gospodine, po Marijinu zagovoru blagoslovi nas okupljene na ovo sveto slavlje i daj da poput nje poslušni Tvojoj volji gradimo bolju sadašnjost i budućnost naše domovine. Molimo Te. Usliši nas, Gospodine. Gospodine, u okolnostima u kojima se nalazimo, Tvojoj očinskoj brizi povjeravamo sve naše obitelji, djecu i mlade, stare, nemoćne i bolesne. Budi nam snaga, utjeha i zaštita. Molimo Te. Usliši nas, Gospodine. Gospodine, sve naše pokojne, osobito poginule branitelje domovine i sve hodočasnike u ovo Marijino svetište, primi u svoje nebesko kraljevstvo. Molimo Te. Usliši nas, Gospodine.
svemogući Bože, ne uskrati nam svoje pomoći u nevoljama života i u nastojanju oko dobra. Daj da po zagovoru Isusove majke, naše Gospe Voćinske, iskusimo Tvoju blizinu i pomoć. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molite, dragi hodočasnici, molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Primio
Pomoglo nam, Gospodine, čovještvo Tvoga Sina. Rođenjem od djevice Marije, on majšina djevičanstva nije umanjio, nego posvetio. Nek nas oslobodi krivice, da ti omili dar naš žrtveni, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Gospodin s vama. Gore srca i na oko gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti Oče, svemogući vječni i Bože, i da te o rođenju blažene Marije, vazda djevice, hvalimo, blagoslivljamo i slavimo. Ona je osjenjena Duhom Svetim, začela jedinorođenoga Sina Tvoga, sačuvala slavu djevičanstva i obasjala svijet vječnim svjetlom, Isusom Kristom Gospodinom našim. Po njemu tvoje veličanstvo hvale anđeli, klanjaju se gospodstva i dršću vlasti. Nebesa i nebeske sile i blaženi serafi zajedničkim klicanjem slave. Daj, molimo s njima, i naše glase primi, dok kličemo poniznim hvalospjevom. Si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći:
Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo, koje će se za vas predati. Isto tako pošto večeraše, uze kaleš ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pite iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju se, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnu česalimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim ovdje prisutnim Antunom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo. Otče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu tako i na zemlji. Kruh nas sada i daj nam danas, i otpusti nam duge naše, kako i
mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo, Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja tvoja, ti koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Božijeg. Evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Tijelo Kristovo sačuvalo me za život vječni. Amen. Krv Kristova sačuvala me za život vječni. Amen. Trenutak je svete pričesti. Nastojimo u tišini i sabranosti ostati na svojim mjestima, a svećenici će doći do vas i pričestiti vas.
Marijino srce mogla je prodrijeti Božja riječ i u njemu ostvariti svjetlo, snagu, pokrenula je na suradništvo s njime. U godini smo Božje riječi i molimo s Marijom Isusovom majkom da i do nas, do svakog našeg srca može doprijeti Božja riječ i postati našom sudbinom. Molimo zajedno. Nebeski Oče, Ti nisi daleki Bog šutnje. U stvaranju svijeta progovorio si nam svojom svemoćnom riječju, objavio se u povijesnim događajima, dao nam prepoznati svoje lice u utjelovljenoj riječi Isusu Kristu, očitovao svoju ljubav u njegovoj muci, smrti i uskrsnuću i uveo nas u puno zajedništvo božanskog života. Molimo te da u Svetom pismu prepoznajemo tvoj govor, otkrivamo objavu velikih dijela spasenja, razmatramo ih u srcu, te obasjani nebeskim svjetlom ostvarujemo tvoj naum o nama. Daj da moćna Kristova riječ u svem bogatstvu trajno prebiva u nama. U nastojanju oko vjernosti kršćanskom poslanju u Požeškoj biskupiji neka nas prati ponizna Djevica Marija, majka Tvoga Sina i naša majka. Po istom Kristu Gospodinu našem. Amen. Molimo se. Gospodine, svoju si crkvu okrijepio svetim otajstvima. Daj da se raduje zbog rođenja Djevice Marije, jer je ono svemu svijetu nada i zora spasenja. Po Kristu Gospodinu našem. Vidim, svijeće ste već upalili, dobro ste učinili. Svijeća, znadete da svijetli i toplinu ima. Neka svijetli u vašem srcima i neka bude puno topline sada za Isusovu majku u službi, maloj službi svjetla, hvale i molbenica koju ćemo uputiti Gospi našoj Voćinskoj. Dok lik Gospe Voćinske prolazi između vas, vi zahvaljujte, kličite i molite za svoje osobno dobro i naše zajedničko dobro. Svjetla će se ugasiti, a mi ćemo ostati sa svijećama u rukama, ali zagledani u svjetlo koje je Isus Krist, njezin sin, naša sudbina, naša nada. Sjedinimo se u ovom činu sa svima onima koji vole Mariju diljem naše hrvatske domovine, ali i diljem svijeta. Pa zapjevajmo Lurdsku, Srete se pećine i onda u zazivima pohvale Isusovoj majci ponavljajmo zdravo, zdravo Mariju. Thank you.
ti što si velikodušna srca prihvatila biti majkom Sina Božjega, jedinoga spasitelja čovjeka. Sveta Bogorodice, hvala ti što si događaje Isusova života brižno pohranjivala u svoje srce. Pamtila si ih za nas, da ih mi nikada ne zaboravimo. Događaje spasenja u Isusu Kristu. Zdravo! Presveta Bogorodice, hvala ti što si stojeći pod križem sve nas prihvatila za svoje sinove i kćeri. Zdravo! Sveta Bogorodice, hvala ti što si od početka crkve bila uz apostole, te večeras i nas okupljaš u zajedništvo svoga Sina koje ostvarujemo u svojoj Požeškoj biskupiji. Zdravo! Zamislite hrvatskog blagoslova da svatko od nas u svom srcu nosi onako Božju riječ, pa je poštuje, pa o njoj razmišlja i od nje živi, kao što je to činila Marija. Nakon što smo joj hvale iskazali, idemo je moliti da budemo upravo takva hrvatska srca. I za svake molitve koju izričemo Mariji, pjevat ćemo zajedno geslo godine Božje riječi, tvoja riječ nozije mojoj svjetiljka. Zapjevajmo, tvoja riječ nozije mojoj svjetiljka. Tvoja riječ, tvoja riječ, nozije mojoj svjetiljka. Presveta Bogorodice, ti si puna pouzdanja povjerovala anđelu i odgovorila na Božji poziv, neka mi bude po tvojoj riječi. Pomozi da poput tebe budemo ljudi dubokog povjerenja u Božju riječ i pouzdanja u njegovu providnost. Sveta Bogorodice, ti si Božju riječ čuvala i o njoj razmišljala u svom srcu. Ne dopusti da se u suvremenim zbivanjima ohladimo u svojoj vjeri, nadi i ljubavi, nego da jačani Božjom riječju i sakramentima, napose Euharistijom, još zauzetije svjedočimo
svoju pripadnost Isusu Kristu i njegovoj crkvi. Tvoja je. Presveta Bogorodice, Tvoje tijelo bilo je dostojno biti stanom vječne očeve riječi, majkom spasitelja svijeta. Prati svojom suosjećajnom majčinskom blizinom sve one koji među nama i u našoj hrvatskoj domovini koji su pogođeni nevoljama i trpljenjem. Sveta Bogorodice, Ti si svoj život oblikovala Božjom riječju. Moli s nama i za nas da nam usred životnih stradanja, strahova i nemoći, jada i nevolja, Božja riječ bude svjetlo, snaga i utjeha. Nama je svima ponovno lik Gospe naše Voćinske. Zaključimo ovu svoju malu službu svjetla, pohvala i molbenica Isusovoj majci činom našega predanja, njezinom majčinskom srcu. I u njem nađimo svoju utjehu. U ime vaše govorim, pratite sabranim srcem. Mario, Isusova majko, Gospo naša Voćinska, u tegobama svoga vlastitog života osjećam se kao čovjek koji je zalutao u tami, ali Ti si mi skrovište ispod nebeskog svoda, zaštita u svakoj nemoći, obrana u ugrozama koje prijete, od koronavirusa i potresa, nevremena i poplava, siromaštva i osame, brojnih rastanaka s dragim osobama koje traže boljitak u drugom svijetu ili odlaze s ovoga svijeta, nerazumijevanja s najbližima, problemima u braku i obitelji, nemirima i nezadovoljstvu mladih. Mario, osjećam se poput suhe zemlje, žedan istinskog života, mira i sreće, radosti i ljubavi. Ti si po Sinu svome Isusu Kristu, pobjedniku nad smrću, otvoreno Božje neizmjerno more svjetla i smisla, koje i danas na ovom hodočašću natapa moju smrtnu suhoću i strah. Gospo Voćinska, ispuni prazninu moga srca svojom nježnom ljubavlju, utjehom svoje majčinske blizine, nadom utemeljenom na Isusovoj ljubavi koja je za mene išla na križ da me izbavi iz ponora vlastitih nemoći, straha i smrti. Dušo, duše Hrvatske, Isusova mati, sunce naših stradanja ne prestani sjati, po svome Sinu Isusu Kristu, sada i u vijeke vjekova. Amen.
završava ovo sveto slavlje našeg hodočašća u Voćin na blagdan rođenja Blažene Djevice Marije, ali sad s pitanjem koje sam na početku propovedi postavio. Kako ste? Vjerujem da točno govorim. Ne može nitko tko je otvorio svoje srce za Boga s Marijom i svojom majkom ostati prazan. Svi vi odlazite s ovog hodočašća ispunjeni, ne znamo točno reći čime, ali Božim i njegovim svjetlom i njegovom toplinom i njegovom ljubavlju, sve to zagovorom Isusove majke, to je naša duhovna baština u kojoj se izgrađujemo na našim hodočašćima. Hvala vam za to vaše plemenito hodočasničko srce. Ponesite te dobre duhovne sadržaje u svoje obitelji i ne bojte se nikoga i ničega, jer ste sebe i svoje živote, svoje slabosti i nevolje, pa i svoje umiranje povjerili Bogu živome, pobjedniku nad smrću. On ostaje uvijek jedina naša hrvatska nada, osobna, obiteljska i zajednička. Bio blagoslovljen Bog u Isusovoj majci Mariji, ali bio blagoslovljen Bog i u svakome pojedinome od vas. Zazivam na sve vas Božji blagoslov, ali prije toga sa zahvalnošću najprije našim svećenicima koji su vam služili i danas u ispovjedaonici u okolnostima u kojima jesmo služili vašoj pomirenoj duši s Bogom. Zahvaljujem svima vama koji ste pješačenjem došli danas na ovo hodočašće, a onda zahvaljujem domaćima. Čestitam načelniku općine dan općine Voćin, a svima mještanima Voćina i župe Voćinske na čelu sa župnikom čestitam posebno blagdan rođenja Isuse majke sa zahvalnošću za sve što je župnik sa svojim suradnicima učinio i pripravio da ovo slavlje bude lijepo i radosno u zajedništvu s Isusom majkom i Boga dostojno. Neka na svakog od vas pojedinoga i na sve vas zajedno siđe Božji blagoslovom, zagovorom Isuse majke i neka vas čuva na vašim životnim putovima. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Porodom Blažene Djevice Marije, Bog je dobrostivo otkupio ljudski rod, neki vas obdari svojim blagoslovom. Amen. Po Mariji ste primili začetnika života, njezina zaštita neka vas vazda brani. Danas smo zajedno proslavili blagdan rođenja Blažene Djevice Marije. Ponesite sa sobom dare duhovnih radosti i nagrada nebeski. Amen. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Ostaćemo svi na svojim mjestima i ispratiti svojom pjesmom lik Gospe Voćinske u maloj procesiji u crkvu, a onda svi, pazeći jedni na druge, ne stvarajući gužvu, nastojati koliko se možemo pridružiti ovoj maloj procesiji i na kraju hodočašća obići u crkvi oko lika Gospe Voćinske na način kako će to već redari vam preporučiti. Neka i na kraju, u ovoj posljednjoj našoj zajedničkoj pjesmi, Marija osjeti naše odano hodočasničko srce.